Ligi prvaka i Evropa Ligi. Svjedoci smo da je juče svjetlo dana ugledala takozvana kaznena prijava koja je u javnosti prezentirana da je podneseno 49 kaznenih prijava, ali čisto faktografski da budem točan, nije podneseno 49 kaznenih prijava, nego je podnesena jedna kaznena prijava protiv 49 osoba. To je velika, velika razlika. Protiv 45 članova, uglednih članova Skupštine Dinama, od kojih su i neki bivše legende kluba, tri člana nadzornog odbora i moje malenkosti. Ko je to podigao? Pa neimenovani članovi Dinama. To može biti i Grgo iz ovdje pored sela, pored Mostara, to može biti Stanko, to može biti Marko, ali to su neimenovi članovi kluba. Naravno, ja znam, ljudi u Dinamu zna i svako normalan isključivo je tu kaznenu prijavu formirao, pisao i podnio Krešo Antolić. Ali naravno, kukavica se skriva iza neimenovih članova kluba. Znači, on nastavlja svoju prljavu udbašku policijsku rabotu gdje jednim prljavim metodama istura neke ljude ili kad ono kaže podnešena je anonimna prijava i tako dalje i tako dalje. Ono, da samo još jednu stvar kažemo, malo ću se poslužiti i svojim mobitelom i jednom bilješkom, pa ću vam reći o toj kaznenoj prijavi. Znači, podnositelj prijave su članovi GNK Dinamo. Koji članovi? Dakle, 49 uglednih osoba prijavili su članovi GNK Dinamo. Dakle, ne zna se tko je stvarni podnositelj kaznene prijave. Ja sam rekao Krešo Antolić. Kaznena prijava podnijeta je protiv tebe, to jest protiv mene, i 45 članova skupštine kluba, te još 3 člana nadzornog odbora Dinama. Prema zakonu o trgovačkim društvima, dva najviša tijela u svakoj pravnoj osobi iznad uprave i eventualno izvršnog odbora su nadzorni odbor, članak 465 i drugi zakona o trgovačkim društvima, i skupština, najviši organ pravne osobe, članak 475 i drugi zakona o trgovačkim društvima. Dakle, neimenovani članovi, ponavljam, NK Dinamo prijavljuju 48 članova najviših tijela NK Dinamo. Vrhovno tijelo za uređivanje svih pitanja u okviru pravne osobe je uprava, skupština te pravne osobe. Zašto sam imao potrebe da se ja bavim pravnim pitanjem? Da bi rekao da je to nevjerovatno da ljudi koji čine skupštinu, najviše pravno tijelo kluba, najviši organ kluba, koji je na skupštini kluba, koja je održana 12.12., donesla odluku o izbacivanju člana uprave Krešimira Antolića, koji su zabrinuti njegovim djelovanjem, ono što on čini na sabotaži našega kluba, oni su to počeli osporavati. Ko su oni? Nažalost, moj drugi otac, Mirko Barišić, predsjednik kluba, koji je kao predsjednik kluba i kao predsjednik skupštine, koji je predsjedavao skupštinom, zamislite, pozvao članove izvršnog odbora koji provode odluke te iste skupštine da se odupru odluci skupštine koje je on predsjedavao, koja je završila sa takovim odlukama. I gdje oni bezobrazno ignoriraju vrhovno pravno tijelo, najviše tijelo kluba skupštine, i objašnjavaju nekim svojim floskulama i cakama i onda kažu ne, mi ne priznamo svoje vrhovno tijelo, nego idu u obračun prvenstveno sa klubom, jer je klub iznad svih njih i iznad mene, svih navijača postoji toj klub. Ali njima klub nije svetinja, jer oni ga stalno izlažu sramoti i slabljenju. Nakon toga što zabrinuti članovi skupštine vide u kom smjeru to ide, da izvršni odbor i predsjednik kluba ne želi provoditi politiku skupštine i odluke skupštine za dobrobit Dinama, skuplja 45 potpisa za izvanrednu skupštinu. Taj prljavi Antolić
prljavi čovjek te procedure, manipulira predsjednika Barišića i on piše u njegovo pismo tih 45 članova skupštine. Kaže, molim vas, poštovani skupštinari, da se odlučite, s obzirom da ste na papiru koji ste potpisivali, potpisivali ste gdje su bile točke dvije dnevnog reda. Točka dnevnog reda smjena starog izvršnog odbora i izbor novog izvršnog odbora. Što je istina, to ili je istina ono što ste predložili nama kao zahtjev za sazivanje skupštine u kojem ste napravili dnevni red od 7 točaka, jel, od verifikacijske komisije do točke razno.